U ovoj su našoj državi svi za sve spremni, samo onda kada su u pitanju u obećanja. S djelima je već nešto drugačije. Spremni su tako već dulje vrijeme predsjednički kandidati koji su s predajom kandidature mogli krenuti od 14. studenog. No već početkom tjedna dio ih je predstavio svoje programe, neki od njih koristeći i brodi brođane. Aktualna predsjednica tako se zgovornica u Metropoli pohvalila svojim doprinosom za čisti zrak u brodu. Snažno sam se zauzela za rješavanje problema zagađenja zraka u Slavonsku brodu. Istom onom u kojem brođeni i dalje udišu zrak s visokom koncentracijom ledećih čestica, koje su u posebice ovim zimskim vremenima izrazito visoke. One nemaju puno veze s rafinerijom, ali su puno opasnije od sumporovodika koji sa susjednom BiH ima veze. Taj dio u procesu je rješavanja. Onaj gdje predsjednica i hrvatske vlasti sami mogu urgirati i činiti, nije, pa se energetski siromašni brođeni griju na drva i udišu sve nečisti zrak. Jedna druga kandidatkinja u ponedjeljak je stala pred Đurinu kapiju, istu onu unutar koje su u tim trenucima radnici specijalnih vozila iščekivali vijest ne stavljaju li ili prekidaju štrajk. Potencijalna predsjednička kandidatkinja Katarina Peović bila je spremna svojom podrškom radnicima prikupiti sebi određene poene, jer ruku na srce ništa drugoga, sem da im pruža podršku, nije rekla. A valjda onda za uzvrat, od barem dijela njih, očekuje i da joj isto uzvrate. A radnici su plaću Rujansku dobili toga dana do 15 sati. Sutrodan su krenuli s radom, no već u petak istekao je i za isplatu druge plaće, one za listopad. U međuvremenu vremenu račun tvrtke je ponovno blokiran. Pred radnicima je već od sutra novi proces miranja, mada se iskreno nadaju da će što prije biti rješen strateški partner, za što im nadu daje i prošlo tjedni susret američkog veleposlanika s predstavnicima uprave. Ništa konkretnoga, barem javnosti, s tog sastanka nije poručeno, no utopljenik se hvata i za slamku. Ovom utopljeniku jedina nada je kampanja u kojoj će možda radi nečih interesa i biti spašen, makar privremeno. Kad smo kod privremenog prošli tjedan, najavljena je gradnja više od 13,6 milijuna kuna vrijedne poslovne građevine na području gospodarske zone Bjeliš u Slavonskom brodu. Poduzetnicima početnicima trebala bi ova investicija olakšati prve poslovne korake i kroz ponudu privremenog poslovnog prostora. Hoće li tko, barem privremeno, biti spreman koristiti te prostore, valjat će pričekati. Ono na što ne treba dugo čekati jesu poljoprivredni redari. Njih moraju osigurati općine i svog proračuna. To što nemaju i zato novce, ne bitno je. Predavači za njihovu edukaciju već su spremni i čim završe mogu krenuti u nadzor na državnim poljoprivrednim zemljištem u zakupu, koji još u zakup nije dano, a kada će, ne zna se. Kao što se unatoč obađanjima ne zna ni kada će nova zgrada škole Mila Namruš, zbog koje su roditelji djece koja ju pohađaju proteklog tjedna bili u Zagrebu i vratili su se iz njega. Ništa pametniji, samo s obećanjima koji su se i do sada naslušali. No tko zna, izborna je godina. Možda ovaj puta obećanja da će cijeli proces biti ubrzan, urode plodom. Iako vjerojatno nikakve veze s izborima koji su pred nama nema, ipak je priča o hž i konačnom postavljanju mreže za golubove unutar čekaonice u Slavonskom brodu prava slika i prilika hrvatske žurnosti. Mreža je postavljena, čekaonica očišćena nakon tri godine medijskih pritisaka. Slika i prilika zemlje u kojoj umirovljenici jedva da imaju za grijanje, sa zemljom očekuju gradsku blagdansku pomoć, zemlje i grada u kojem blagdanska drvca možete kupiti samo do katoličkog badnjaka jer drugima valjda ne trebaju. Slika i prilika zemlje u kojoj vas u samo jednom tjednu šivaju stvari koje tjeraju na očaj i preplave osjećaj ponosa jer unatoč svemu što ovaj narod dozvoli da mu se radi ipak ima srce. Pokazali su to ovog tjedna učenici iz Sibinja koji su uspjeli okupiti ne samo mještane svoje općine u akciji pomoć reći svojoj bolesnoj prijateljici martini pokazali su nam kako se puno toga ma kako se nemoguće činilo ipak može ako se hoće oni su htjeli i uspjeli zbog njih i njihovih vršnjaka morali bi im i htjeti biti spremni za djelovanja a ne samo za riječi jer šutnja nije uvijek zlato Tijena!